Dobar dan, poštovani gledatelji, u još jednoj emisiji Nedjeljom u 2. S nama je danas Miroslav Škoro, pjevač, inače čovjek koji je doktorirao na ekonomiji i čovjek koji je rekao da će se kandidirati na ovim predsjedničkim izborima. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vašim gledateljima. Nikakav preveliki uvod. Da na početku, ako mogu, riješimo one koji po službenoj dužnosti prate emisiju, mislim na kolege novinare, da vas odmah pitam o temi o kojoj se priča dosta zadnja dva ili tri dana, a ta je tema da ćete vi, ako i ne uspijete na ovim predsjedničkim izborima, vjerojatno se do parlamentarnih izbora zadržati u politici. I tu se sad priča o nekakvom možebitnom okupljanju desnih stranaka kojima biste vi možda bili na čelu ili na neki način kreirali njihova razmišljenja. Ja sam puno toga čuo o sebi od vremena od kako sam najavio kandidaturu. Uglavnom to nisu točne informacije, pa tako nije ni ova. Usredotočen sam uistinu na predsjedničke izbore. Smatram da je sazrelo vrijeme da se naprave promjene koje su nužne da bi mogli ići dalje kao društvo. Ne razmišljam uopće ni o kakvim parlamentarnim izborima, niti sam o tome vodio bilo kakove razgovore. Možda su to zaključili na osnovu činjenice da su me određene stranke podržali, jer su prepoznali vjerojatno u mom programu dio onoga što ih na neki način određuje kao stranke, ali generalno gledano ne. Isključujete li mogućnost bavljanja politikom ako ne uspijete na predsjedničkim izborima? A ne. Ne isključujem. Mislim da nakon svega što sam spoznao u proteklom vremenu, ne. Moram do kraja to artikulirati što sam odlučio napraviti. Dobro, to onda ipak znači da biste možda se i mogli na kandidirati na parlamentarnim izborima ako ne uspijete na ovima. Možda mogu i za gradonačelnika Gospića, ne znam. Ne znam li Gospića, ali za Osijeka ste već pokušali. Jesam i nisam prošao. Hrvatskom narodu treba vratiti oteta prava, rekao ste jedanput. Ono što bih vas pitao, vi ste u predsjedničku kandidaturu ušli s temom ustavnih promjena, otprilike povećanja ovlasti predsjednika Republike. Međutim, ne mislite li da građane Hrvatske više zanimaju ekonomska pitanja, odnosno pitanja kako će oni sutra živjeti od toga kolike će ovlasti imati predsjednik Republike? Ja sam uvjeren da građane zanimaju upravo te teme. Međutim, jednostavno u medijskom, u javnom prostoru se ne pruža mogućnost razgovora o tim temama. Od kako sam ja najavio mogućnost svoje kandidature, uglavnom se vode razgovori o nekim sasvim po meni relevantnim i nebitnim temama. Temama zbog kojih i traje ova tiha revolucija, znači iseljavanje ljudi. Ja mislim da je to ne toliko iz gospodarskih razloga i nedostatka posla, koliko stvarno iz jednog otpora prema načinu na koji politička elita vodi u Hrvatskoj tu cijelu igru. Tako da, jednostavno, eto... Ajde da vas pitam za početak. Doktorirali ste na ekonomiji, na jednom fakultetu predajete uvod u ekonomiju. Što ne valja s gospodarstvom u ovoj državi? Ajde sad da krenemo s gospodarskim pitanjima, a ne s ideološkim. Može. Upravo na toj temi, znači i na onome što ste me pitali prije toga, gospodarstvo je vrlo bitno, ali da bi se dogodile promjene u gospodarstvu, mi moramo napraviti promjenu u političkom sustavu. Zbog toga ja jašem po tom pitanju da se dogode nužne reforme koje će omogućiti bolju kontrolu na onoj podjeli sudstvo, izvršna vlast, zakonodavna vlast. Kod nas je to sve skupa jedna vrlo lažna parlamentarna demokracija. A što se tiče samog gospodarstva, kaže jedna kineska sentenca da u tvornici budućnosti, ali to nije za 500 godina, nego za 10 godina, raditi će jedan čovjek i jedan pas. Čovjekova uloga će biti da nahrani psa, a uloga psa će biti da ne da čovjeku pristup strojevima. To je ono što je naša budućnost. Dakle, očekuje se prema jednoj oksfordskoj studiji da će 45% radnih mjesta biti ugašeno u sljedećih 10-15 godina. To je veliki broj radnih mjesta, to je veliki broj ljudi koji ostaju bez posla. I tu znači treba postojati jedna ozbiljna strategija temeljem koje ćemo onda zbrinuti te ljude. Mi smo naravno u situaciji da o tome ne vodimo računa. Kada govorim iz svoje vizure, ja kad sam pročitao 2005. godine da će digitalna prava u mom poslu, u glazbenom poslu, preuzeti primat mehaničkim pravima za 5 godina i sam sam bio skeptičan. Međutim, počeo sam se time baviti i to je uistinu bilo tako. Znači, ono što moramo definitivno napraviti je stvoriti zakonske preduvjete da u tom gospodarstvu
osiguramo budućnost našim ljudima, ali u našoj zemlji. Dobro, bavili ste se ekonomijom i kroz fakultet. A možete li otprilike reći ili imate u ovoj predsjedničkoj kandidaturi naznake da ćete se baviti i tom temom? Što ne valja trenutačno u našem gospodarstvu, osim ovog zakonodavnog okvira za koji vi kažete da treba netko, da ga treba netko popraviti? Naime, javna je tajna da izgleda da će negdje na proljeće moguće doći do malo veće ekonomske krize nego što je bila ona prije 10 godina ili bar negdje tolike. Zašto? Ekonomski pokazatelji govore da je Njemačka na rubu recesije, Italija je u recesiji pa nije u recesiji. Naši najvažniji vanjsko-trgovinski partneri. Ima li Hrvatska kakav odgovor na to i što bi bio odgovor? Meni se čini da nema, zbog toga što da bi imali taj odgovor, opet se vraćam na to, vi morate imati strategiju. Mi se moramo odlučiti koje su to gospodarske grane nama važne, prema čemu ćemo se mi okrenuti. Ako je u gospodarstvu, ako je u ekonomiji, u osnovi ekonomije, važno da znamo čime raspolažemo. Znači resursom, kapitalom, radom, odnosno nekakvom tehnologijom, onda moramo znati se odrediti jesmo li mi ti koji ćemo se u budućnosti okrenuti pravljenju suvremenih i luksuznih automobila, brodova, hoćemo li se baviti više poljoprivredom, hoćemo li se baviti turizmom. Mislim, mi smo odlučili, aute nećemo praviti, tenderi velikih automobila. Baš gospodin Rilac pravi jako dobre aute i to je jako dobra priča, da pače. Ali tenderi velikih automobilskih industrija kao što su Kia, Hyundai i tako dalje su bili prije 15 godina. Oni su prošli, otišli su u Slovačku, Mađarsku i tako dalje. Zaobišli su nas. Zbog toga što, ali opet se vraćamo na to, mi nismo stvorili pretpostavke da bi se oni kod nas zadržali. Dakle, mi njima nismo zanimljivi. Mi smo zemlja koja svako malo pravi ozbiljne reforme. Mi smo zemlja, mislim, ozbiljne reforme poreznog sustava, ali parcijalne. Dakle, mi to ne radimo odjednom, zaozbiljno i dugoročno. Mislite li da bi se imovina trebala oporezivati? To je vječna tema, oporezivanje rada ili oporezivanje kapitala. U Hrvatskoj su se odlučili za sve vlasti do sada za oporezivanje rada. Kapitala slabo. Da, ja sam živio u zemlji u kojoj se oporezuje kapital. Dakle, živio sam u Sjedinjenim Američkim Državama i kod njih je situacija takva da svako ko posjeduje nekretninu mora jedanput godišnje plaćati porez. Iz tog poreza se onda rješavaju komunalni i ini problemi lokalne samouprave. Kod nas je situacija da se kod svake kupoprodaje nekretnine plaća taj porez, bio je 5%, pa je 4%, sad je 3%. Da, to je dakle stvar odluke, ali tu odluku moramo donijeti. Mi zbunjujemo investitore. Dakle, kod nas investitori kada uđu u bilo koji ciklus investicijski, ne znaju što ih očekuje sutra. To je veliko pitanje. Porez na nekretnine, da ili ne? Vi kažete moramo odlučiti. Ta tema je u javnom prostoru već 10 godina. Ono što sam ja shvatio još kao klinjo u srednjoj školi je jedna vrlo dobra rečenica, to je znam da ništa ne znam. Dakle, moja specijalnost u ekonomiji su intelektualna prava, moja specijalnost je monetizacija nematerijalnog vlasništva i znam o svemu ovome drugome vjerojatno na razini prosječnog ekonomiste. Ali znam da u Hrvatskoj postoje stručnjaci koje niko ništa ne pita, a ja bih vrlo rado pitao, sazvao bih, pa neka oni donesu tu nekakvu odluku, ali mora biti u sklopu nekakvih dugoročnih zajedničkih rješenja, ne parcijalno. Jer svake 4 godine mi idemo i neko nam nešto objašnjava ili mi nekome nešto objašnjavamo. I zadnje pitanje iz ovog seta pitanja koje se tiče gospodarstva je ta, spominjemo krizu koja bi mogla doći na proljeće. Međutim, ovih dana smo svjedoci da se u javnom sektoru plaće povećavaju i vjerojatno hoće. Dakle, vlada pristala je više manje na ono što su tražili zdravstveni sindikati, sad se javljaju neki drugi sindikati iz javnog sektora. Hoće li Hrvatska po vama imati sljedeće godine te 2, 3 ili 4 milijarde kuna koliko bi trebao biti veći proračun da se ispoštuju sva ta prava koja su na dnevnom redu? To bi trebalo pitati ministra financija. Ja se nadam da hoće. Ako je on odlučio tako napraviti i ako to vlada tako radi, onda oni to sagledavaju bolje nego što sagledavamo mi. Meni se čini da nije dobro nikada trošiti više nego što imaš. To je elementarni postulat koji me naučila još moja mama. Zato ne treba ići na fakultet. Ja, da se mene pita u gospodarstvu i u ekonomiji, odnosno u financijskom sektoru, bi uvijek pokušao ne znam, smanjiti potrošnju, vratiti dugove, podući crtu, doći na nekakvu nulu i onda ići dalje. Sve drugo vodi u situaciju u kojoj se zadužujemo sve više i više. Samo evo sad recimo da nam je bonitet bolji nego što je bio u vrijeme Milanovićeve vlade kad je bio, ako se ne varam, u smeću. Za sada hvala. Pogledat ćemo prilog Maje Sever. 3 novinarke i novinara komentiraju vaš ulazak u predsjedničku kampanju. Pa nakon toga, nakon 3 minute i 35 vraćamo se i imat ćemo dosta pitanja na dnevnom redu. Ja bih rekao da je najveći problem za Škoru kako se predstaviti
kao novi kandidat, kao kandidat koji je protiv establishmenta, protiv HDZ-a i SDP-a, jer vrlo dobro znamo da je Škoro od 90-ih na ovaj ili onaj način vezan uz HDZ. Kad bi se gledala predsjednička kampanja dosadašnja Miroslava Škore, na površnoj razini bi se za nju moglo reći da je ona veliki uspjeh. U relativno kratkom vremenu kao kandidat koji ne dolazi iz politike, on je uspio ostvariti, doći do podrške 20% i to je u svakom slučaju vrlo dobar rezultat. Škoro je dobio jedan dio biračkog tijela, on solidno stoji u istraživanju javnog mnijenja, samo mi se čini da u posljednje vrijeme on stagnira i svako pojavljivanje još nekog ozbiljnijeg kandidata, a mislim da će Kolakušić ući u kampanju vrlo ozbiljno, mislim da će Kolakušić ili takvi tipovi novih kandidata uzima i puno više Škori nego Milanoviću i Kolindi, jer svi oni koji su htjeli ili većina njih koji su htjeli otići od HDZ-a i SDP-a već su otišli. Ono u zadnje vrijeme što se pokazalo je da on ima i zabrinjavajućih političkih ideja, štetnih pa i opasnih po za demokratsko društvo koje želi biti moderno, progresivno, što mi navodno želimo biti. Dakle, to je njegov prijedlog promjena Ustava, odnosno jačanja ovlasti ustavnih predsjednika, koje radi o sinkronizaciji s jednim ustavnim stručnjakom koji to odbija i gospodin Škoro naravno odbije da je to u savezu, ali oni su sinkronizirani i po napadu i hajci na SDSS. Evidentno je da on vodi jednu kampanju koja je za sada fokusirana na desno i krajnje desno biračko tijelo. Dakle, rekao bih da se radi o presedanskom pokušaju u dosadašnjoj hrvatskoj politici što se tiče predsjedničkih izbora, da neko pokušava trenutnoga predsjednika srušiti na način da ga napada sa njegove strane ideološkog spektra, ali sa, ajmo reći, krajnosti tog spektra. To do sad niko nije pokušavao i niko nije došao ni blizu. Škoro je vrlo šarmantan, on je dobar komunikator, ali upravo je to njegov i najveći problem. Dakle, ljudi ga predobro poznaju i nisam siguran da će u njemu vidjeti nekog novog čovjeka koji će, uvjetno rečeno, rasturiti stari HDZ i SDP. Njegovi istupi, njegove ideje, njegove teze, bilo da su njegove originalne ili ih on samo ili on samo transmisija nečija, te ideje već daju onako razloge za brigu. Naravno, te ideje se neće moći ostvariti. Kad se pogleda njega kao ličnost, vjerujem da prve asocijacije koje većina građana prema njemu ima je da se radi o jednom opuštenom Slavoncu, dakle jasno desnih političkih stajališta, ali ipak čovjeku koji je vrlo duhovit, koji je vrlo spretan u javnim istupima i tako, a zapravo kroz ove nekakve inicijative koje je imao u svojim prvim istupima, gradi se jedna bitno drukčija slika njega kao čovjeka koji bi nešto zabranjivao, kao čovjeka koji se bavi tim dosta teškim, tvrdim ideološkim pitanjima. Poštovani gledatelji, evo nas ponovno u emisiji Nedjeljom u 2. Vidjeli smo prilog, recimo dok krenemo negdje od početka, kolega Dražen Ćurić kaže da ste vi bili dosta dugo dio političkog establishmenta i da s obzirom na članstvo u HDZ-u niste baš uvjerljivi kada tvrdite da ćete promijeniti stvari u hrvatskoj politici. Da su stvari u hrvatskoj politici dobre, ja prije svega nikada ne bi ni imao ambicija politički se artikulirati. Mm-hmm. One jednostavno nisu dobre. Da su stvari u HDZ-u, kada je u pitanju vodstva HDZ-a, dakle ta politička oligarhija ili elita koja se odvojila od samog članstva, dobre, ja nikad ne bi ni izlazio iz tog HDZ-a. Međutim, one nisu dobre. I to je razlog zbog kojih sam ja napustio tu stranku i nisam od onih ljudi koji smatra da sad, znači sama činjenica da sam ja bio u HDZ-u, mene za sve vijeke vjekova, amen, svrstava kao nekakvog ortodoksnog HDZ-ovca. Tom analogijom je Jasmin Stavros još uvijek bubnjar grupe More, a nije vokalni solist. Dakle, svi mi prolazimo određene procese u sazrijevanju, u odrastanju, u životu. I ja jesam bio član HDZ-a. Međutim, vratio sam iskaznicu HDZ-a
i dao sam ostavku, otišao sam iz tog HDZ-a, vratio sam mandat Ivi Sanaderu, odnosno HDZ-u. Dakle, svi ovi licemjerni ljudi koji na neki način mene pokušavaju gurnuti u taj ekstremni desni spektar su u to vrijeme ostali uz Ivu Sanadera i dan danas se nalaze u vlasti. Kako da je to vaše sazrijevanje, kad kažete političko, trajalo tako dugo da ste vi dva puta bili u HDZ-u? Nisam u dva navrata? Ne, ne, drugi put je bio više igrokaz za ljude, pa sam ušao sam 1994. To je prvi put? To je bilo prvi put. Pa ste bili u Demokratskom centru? Ne, ne, podržavao sam ih, nisam bio član. Aha, a šta je bilo sa uručenjem članske iskaznice 2007. od strane Ive Sanadera? Pa to je bilo procijenjeno da je dobro medijski, da mi se učlani još jedan put u taj HDZ. Aha, znači vi ste se dva puta učlanili u HDZ? Pa ako treba. To je vjerojatno i presedan. Vjerojatno da. Pa znači ne vjerujem da je presedan. Bilo znači da ste baš voljeli tu stranku. To me zanima, recimo, te 2007. U stvari, ajde da vas pitam, 94. Tko vas je učlanio u HDZ? U Osijeku sam se učlanio, u HDZ. Već sam bio imenovan generalni konzul. I sad je to bio uvjet da biste bili generalni konzul? A ne, već sam bio imenovan. A 2007. je zanimljivo da se ponovno, kako kažete, učlanjujete u HDZ. Kad je ne, dobivam iskaznicu službeno, da. Kad je HDZ već pod hrpom afera, kako to? Ja ću vas podsjetiti, tad je već bila javno obznanjena ona afera Satovi, pa je, ne znam, bila afera Imostroj, pa je bila afera u Veroni, dakle o prodaji Plive. HDZ je debelo već tada plivao pod stigmom različitih optužbi za korupciju, bogaćenje, nezakonito itd. itd. A vi se učlanjujete u HDZ i na jednom mjestu kažete da ste to uradili zbog Ive Sanadera. Ja sam to napravio zbog toga što mi se nije sviđalo da u tim izborima baš iz drugog spektra su dolazile najave da će zabraniti glasovanje hrvatskoj dijaspori. Nije mi se sviđalo kada su govorili da bi izbacili vjeronauk iz odgojno-obrazovnog procesa. I to su neke stvari koje mene ideološki, dakle, smetaju. S druge strane, dovoljno sam iskusan da znam da se svi mi skupa kao ribe u vodi krećemo u toj politici i nema mogućnosti artikulacije vlastitih želja, htjenja i promjena ukoliko se politički ne artikulirate. To je kao da nekome prigovarate u onom prijašnjem sistemu zato što je ušao u nekakav savez komunista. Nije bilo mogućeg drugačijeg načina da se politički artikulirate. Ovdje je HDZ već imao dosta veliku hrpu afera, da tako kažem, na svojim leđima. Sve stranke u Republici Hrvatskoj imaju nekakvih svojih afera i problema. Ja nisam ušao u tu stranku zbog toga da bi ja stekao nekakve benefite. Ja sam previše poznata javna osoba i previše mi je dobro u životu. Moj stav je da svako ko bude uspješan u životu u datom trenutku mora prebaciti fokus sa sebe na zajednicu. To je jedino moguće političkom artikulacijom. Nažalost je tako. I ja ne kažem da je taj izborni sustav dobar, da pače. Ja smatram da je jako loše, da ga treba promijeniti. Ali je takav kakav je. Našao sam izjavu iz 2007. da ste ušli u HDZ ponovno zbog Ive Sanadera. Je li to točno? Ne sjećam se te izjave. Vi, Dino Rađa, još je bilo par. Mislim da je Kunst bio s nama. Kunst, to je bila cijela mala je, ekipa. Tako je. I Sanader je bio jedan od osnovnih razloga da ste ušli u HDZ. Jeste se razočarali u međuvremenu i u Sanadera? Ja sam u roku od 8 mjeseci napustio Sabor. Svoju plaću sam dao u humanitarne svrhe. Ivu Sanadera. Da, jeste se razočarali u međuvremenu u njega? Pa ne u međuvremenu, nego tamo, za vrijeme tog mandata. Tek ste 2012. vratili mandat HDZ-u. Ne, ja sam izašao iz Sabora. Izašao sam, dakle, iz Sabora 2008. godine. Bio sam u Saboru svega 8 mjeseci. Ali ste ostali u HDZ-u cijelo vrijeme. Zato vas to pitam i to pitanje smjera da ste vi dosta dugo bili dio političkog establishmenta, pa se samim time ne možete sad boriti protiv njega. Ne bi valjalo brkati obično članstvo HDZ-a sa establishmentom. Idemo prvo definirati što je establishment. Ako smatrate da sam bio u vrhuški HDZ-a, pa i vi i ja znamo da nisam. Dobro. Dakle, bio sam član HDZ-a, bio sam saborski zastupnik HDZ-a, nisam se slagao s politikom Ive Sanadera, vratio sam mandat i to nisam kao žetončić pretrčao iz jedne stranke u drugu i zadržao taj mandat i beneficije. Nisam ništa ostvario, dao sam svoje novce u humanitarne svrhe i onda sam, kad sam vidio da to sve skupa nema smisla, ni kao običan član postojati, vratio iskaznicu. A ono što vam se također još zamjera je to da ste i posao u konzularnom predstavništvu u Mađarskoj dobili također bez ikakvog prethodnog iskustva. Jednostavno da se Franji Tuđmanu svidjelo kako pjevate i da je u neko doba, ne znam, noći, već kako glasi legenda, zvao Osijek i tako dalje. Onda ste vi na kraju došli kod njega ili što već i postali ste konzul. Ajmo reći da su bila takva vremena. Ajmo reći, ajde sad. Ali zamjerke na vaš račun idu također da ste i posao na sličan način dobili u Orfeju, pa zatim u Croatia Recordsu. Da to nisu bili natječaji, nego da je uvijek HDZ tu negdje bio ili ljudi iz HDZ-a koji su vam pomogli. Dobro. Kad je u pitanju, dakle, generalni konzulat u Mađarskoj,
Ja sam ga sa svojim ljudima utemeljio 1995. godine. Generalni konzulat u Mađarskoj je utemeljen za razliku od mnogih mišljenja, pa i aktualne predsjednice i vašeg prošlotjednog gosta, utemeljen u jednoj prekrasnoj zemlji, zemlje prijateljice Republike Hrvatske, i ja mislim da je elementarna pristojnost da se oni kao vrhunski diplomati ispričaju za termine i način kako su govorili o Mađarskoj, o mađarskom narodu, o našoj zajedničkoj povijesti, samim tim o mađarskim Hrvatima i svemu onome što je Mađarska učinila. Ako ništa drugo, primila je 1991. godine barem 70.000 izbjeglica. Ovo je samo mala digresija, znači, zapamtite što ste htjeli reći, ali sad kad već govorite o Mađarskoj, je li to prijateljska zemlja Hrvatskoj kad je žica na granici između Mađarske i Hrvatske, koje su ali nije naši žica, susjedi? Nije žica zbog Hrvata. Ali je na našoj granici. A druga stvar je... Je li nam Slovenija prijateljska zemlja? Ne znam, to vi morate posuditi, ja se ne kandidiram. Je li Njemačka prijateljska zemlja, Austrija, tamo su na granici duge cijevi, ja se često vozim, pa to vidim. I s druge strane, jedan od najvažnijih ljudi u Mađarskoj je od hrvatskog pravosuđa optužen za teško kazneno djelo, radi se o Zsoltu Hernádiju, a Mađarska odbija bilo kakvu suradnju po tom pitanju s Hrvatskom. Dakle, apropo Ive Sanadera, Zsolt Hernádi neće ga izručiti, neće ni surađivati s Hrvatskom, a vi tvrdite da nam je prijateljska zemlja, jel baš je? Ja i dalje smatram da je Mađarska prijateljska zemlja Republici Hrvatskoj, a ti ljudi koji su ovo sve skupa doveli u situaciju u kojoj jesu, njih treba procesuirati, ako ih treba procesuirati. Mislite li da bi Zsolt Hernádi trebao biti od strane Mađarske izručen Hrvatskoj ako dođe do eventualne osude? Za razliku od mnogih ljudi u hrvatskom medijskom političkom prostoru, ja ne želim biti ni sudac, ni porota, ni odvjetnik bilo kome. Dakle, to će raditi, ali uistinu to trebaju raditi oni koji su za to zaduženi. Ja i dalje stojim kao čovjek na stanovištu i kao generalni konzul u Republici Mađarskoj da je Mađarska prijateljska zemlja. I to možete pitati jako puno ljudi koji su svoje utočište 1991. godine našli u toj prijateljskoj zemlji. Apropo ove priče da su vas svi na neki način rukopoložili u tom razdoblju i na mjesto čelnika Orfeja i kasnije Croatia Recordsa, što možete reći u svoju obranu? Mislim da nema potrebe da vodim ovaj razgovor na način da se ja trebam braniti. Ja se nemam od čega braniti. Dakle, po Ustavu Republike Hrvatske i ondašnjim zakonima išlo se u diplomaciju na prijedlog vlade koji je supotpisivao ili potpisivao predsjednik Republike. Mene je imenovala vlada Republike Hrvatske. Čak vas ne pitam za diplomaciju, nego za ovo kasnije što ste radili. Jesu li bili javni natječaj objavljivani za mjesto, čelno mjesto Orfeja i kasnije Croatia Recordsa, ili je to nekako drugčije išlo? Kad je u pitanju Orfej, ne znam. Dakle, ja sam samo predao svoj zahtjev za, odnosno svoje papire, svoj CV, i radili smo na tome da se glazbena proizvodnja Hrvatske radiotelevizije i taj Orfej izdvoji u samostalno poduzeće, ali sam bio uposlenik Hrvatske radiotelevizije. A što se tiče Croatia Records, ne vidim kakve veze HDZ ima s Croatia Recordsom. A to je tada bila državna firma, ako se ne varam. Nije još u to doba. Ne. Varate se, Croatia Records je privatizirana 1993. godine. Privatizirali su je Biondić, Bubalo i Leko. Stavili su za prvog predsjednika uprave Miroslava Lilića. I Croatia Records je veselo, dioničko društvo, privatno vlasništvo. Prvenstveno ovdje mislim na Orfej. Da se razumijem, za Croatia Records mislim da vas je Miro Lilić preporučio, ili tako neko? Ne. Croatia Records je, dakle, privatno poduzeće koje može zapošljavati kako zapošljava. A Orfej je, dakle, u vlasništvu Hrvatske radiotelevizije. Hrvatska radiotelevizija, ja ne znam koja je procedura, ja sam predao svoj životopis i imenovan sam direktorom Orfeja i poslovali smo 2 godine sa jako velikom dobiti. Da, kasnije se dogodilo s Orfejem. Posle se dogodilo svašta. Već znamo što se dogodilo. Što je sa onom pričom da ste dobili 135.000 kuna otpremnine nakon samo 2 godine rada u Orfeju? Ja sam imao menadžerski ugovor sa Hrvatskom radiotelevizijom da ću obavljati poslove u Orfeju i temeljem tog menadžerskog ugovora sam prilikom sporazumnog raskida radnog odnosa imao pravo na otpremninu od 12 mjesečnih plaća. Dobio sam tu otpremninu i čitam sada u medijima da bi ja trebao neke novce vratiti. Međutim, meni se čini da je tu teza postavljena naopako. Znači, ako je neko tu pogriješio pa je to utvrdila Državna revizija, a to je bilo navodno prije 20 godina, onda Državna revizija to upućuje Državnom odvjetništvu, onda Državno odvjetništvo onda poduzima nekakve radnje, vjerojatno protiv Hrvatske radiotelevizije koja je to isplatila. Ja uistinu s tim nemam ništa i ne mislim da sam dobio išta drugo nego što su dobili svi drugi ljudi koji su imali takav tip ugovora. Da, Državna revizija kaže da nije bilo osnove da vam se isplati ta otpremnina. Da li je zato to... jer ste vi sami zatražili razrješenje. Ja vas razumijem, ali ajmo biti legalisti. Ajmo vidjeti kome to treba Državna revizija prijaviti. Vama, meni, našem kamermanu
ili državnom odvjetništvu? Ne, kažu da su HRT-u prijavili i HRT je rekao da će te novce pokušati dobiti od Orfeja, ali nikad ništa nije na tom, po tom pitanju napravljeno. A ono... Onda bi trebalo vjerojatno na neki kat HRT-a otići pa vidjeti s nekim ljudima. Pa, pitali, evo, pa vidjeli ste vi danas, čitali ste vjerojatno novine. Pitali su tadašnjeg pomoćnika ravnatelja. Nisam svirao, sam sinoć u Kupačevu. Tako da... Danas u novinama kaže pomoćnik, tadašnji pomoćnik ravnatelja za financije Josip Đerek, da ste vi osobno njemu došli s idejom da vam se isplati otpremnina i da je on pitao pravnu službu i da je pravna služba HRT-a rekla može, pa da vam je to tada isplaćeno. Ali još su priupitali to gospodina Đereka, on kaže da misli da je to u stvari bio način za izvlačenje novaca s HRT-a tada u tom trenutku. Ne bih to komentirao. Mislim, poznajem gospodina Đereka, ali ta stvar i ta cijela priča nije, ja ne znam što ljudi očekuju, da bi ja sad trebao valjda uzeti novce pa donijeti nazad na Hrvatsku radioteleviziju. Pa treba neko izdati nekakvo rješenje. Sami ste rekli da je pravna služba, a pravnici bi to trebali znati, rekli da je sve skupa bilo u redu. Mislim, to je jedna žvaka koja se razvlači samo na način da bi se, ajde recimo to tako, diskreditiralo mene i to je bilo prije 20 godina i sve je bilo ok. Ja sam u međuvremenu radio 50 puta za Hrvatsku radioteleviziju. Kad uđete u predsjedničku utrku, ja vas razumijem, ali evo da završim. Znači, ja sam 50 puta radio neke poslove za Hrvatsku radioteleviziju i to nitko nije spominjao. Sad se spominje, ali se spominje u kontekstu koji jednostavno lege artis ne stoji. Jel da stoji? Pa naravno da bi neko došao i tražio od mene povrat tih novaca. Ti vratiti te novce ako... Ako neko dođe i da mi dokaze da trebam vratiti te novce, naravno da ću ih vratiti. Moral je uvijek sklizak teren, ali stranka koja vas je jučer podržala Most uvijek se volio pozivati na moral, pa evo i ja ću ovaj put iskoristiti tu njihovu argumentaciju o moralu. Da vas pitam, je li bilo moralno nakon samo 2 godine što ste bili na čelu Orfeja uzeti otpremninu od 135.000 kuna? Tada sličnih otpremnina, a boga mi ni danas, nema u ovoj firmi. Ja imam te ugovore, imam sporazum o raskidu radnog odnosa i temeljem svih tih papira... Ne, lege artis, je li moralno? Lege artis. Ja sam po tim uvjetima potpisao taj ugovor. Da. Dakle... Kažu da je Bog sebi prvo bradu stvorio, pa... To je... Dobro, kao vidi, ja sam za potrebe vaše emisije obrijao bradu. To je obično tako. No dobro. Znači, mislite da je moralno? Da završimo tu priču? Ja mislim da je sukladno zakonu. Ukidanje političkih stranaka nešto je također što vam najava mogućeg ukidanja političkih stranaka, nešto je što vam kolege novinari zamjeraju. Da vas citiram, prije par dana ste izjavili, ja sam čovjek koji bi pokrenuo zabranu određenih političkih stranaka ako se za to stvore uvjeti. Da. I sad u tom kontekstu je bio spominjan SDSS. Mislite li u ovom trenutku da s obzirom na djelovanje SDSS-a da su takvi uvjeti stvoreni? Meni se čini da je mene jedino razumio u ovoj državi Ivo Josipović. Dakle, ja sam rekao što sam rekao. Vi ste sad to ponovili i onda se u taj kontekst stavlja SDSS, kao i malo prije. Dakle, neprestance se pokušava jednom šahovskom igrom dovesti tu cijelu priču na način da se slažu premise temeljem kojih je konkluzija da sam ja napravio nešto loše. I to sve skupa zbog toga što sam se usudio dirnuti u politički establishment i reći da sam ja potencijalni kandidat za predsjednika države. Ja sam pritome najavio neke stvari za koje je gospođa u vašem prilogu rekla da su vrlo opasne. Ja sam već okarakteriziran kao čovjek opasnih namjera. Na nekim portalima piše da ugrožavam pozicije ljudima. Jel? I onda, znači, kako se ne može tome ništa prigovoriti, onda se pokušava na sve moguće načine diskreditirati mene kao osobu. Međutim, mogu vam reći da me to apsolutno stvarno ne dira. Ne, ovo nije diskreditacija. Ovdje pričamo o sadržaju. Pa neki ljudi zaključuju što je diskreditacija, što nije. Mislite li vi u ovom trenutku da je SDSS zreo za ukidanje? A ja ću vas podsjetiti da članak 6 Ustava kaže da su protuustavne one političke stranke koje smjeraju podrivanju slobodnog demokratskog poretka ili ugrožavaju opstojnost Republike Hrvatske. Vidite li vi to u djelovanju bilo koje političke stranke, a u ovom slučaju SDSS-a u Hrvatskoj da je evidentno? Ja mislim da smo mi jako okruženi licemjerjem. U svakom pogledu, pa i u tom pogledu. Dakle, postoji zakonska pretpostavka da predsjednik države, da vlada, sabor i Vrhovni sud mogu pokrenuti zabranu djelovanja određene političke stranke. Je li tako ili nije? Je. Da ste predsjednik Republike, biste li pokrenuli... Znači, rekao sam kada se steknu ti uvjeti, ako se steknu, da bi pokrenuo. Pa zašto da ne? Ja vas pitam, jesu li stekli uvjeti? Ja smatram da, i to sam rekao u jednom obraćanju javnosti, da gospodin Pupovac, protiv koga kao čovjeka stvarno nemam ništa,
ali u svom političkom djelovanju radi vrlo osebujno. I sve ovo skupa je na neki način dio jednog igrokaza, jer je izborna godina. Čim je izborna godina, pojavljuju se partizani, ustaše, četnici nešto malo manje, ali je indikativno da se onda igra taj igrokaz na razini vladajuće koalicije. Gospodin Pupovac je član vladajuće koalicije, on nije makar ko, on je ugledni hrvatski političar koji obnaša vrlo ozbiljne dužnosti u našoj zemlji. Taj vrlo ozbiljni političar, nekakvom građaninu poput mene, jer sam još uvijek samo obični građanin, potencijalni kandidat, izaziva nelagodu ako kaže da mi svi skupa živimo u nekoj državi koja nalikuje ili će završiti kao nekakva fašistička tvorevina iz 45. godine. Mene to zabrinjava. Ako je tome stvarno tako, ja u takvoj zemlji ne želim živjeti. S druge pak strane, ako nije tako, pa čemu to onda služi? Je li to po vama ili po javnosti Hrvatskoj destabilizacije ili pokušaj destabilizacije? Je li u redu da neko poput njega ide, tako se to čini, i ja govorim opet kao obični građanin. Ja nemam nikakvu funkciju u ovoj zemlji. Vi i ja razgovaramo kao Miroslav Škoro. Pretendirate na funkciju. Da. Pretendiram, ali i dalje razgovaramo. Ja sam potencijalni, službeno potencijalni kandidat. Dakle, je li, i mogu govoriti što hoću. Pa to je moja prednost. To što ja mogu tražiti promjene, jer sam slobodan, neovisan čovjek. Niste mi odgovorili na pitanje. O, sad ću vam odgovoriti. Dakle, ako neko ide po svoje mišljenje na Fruškogorski dernek, dok mi svi skupa obilježavamo godišnicu Oluje, dok obilježavamo Dan pobjede i Dan hrvatskih branitelja, vrati se nazad s nekakvim idejama po kojima je u stvari taj nesretni odlazak srpskog stanovništva i življa iz Hrvatske egzodus, planirani egzodus, koji se tamo žaluje svake godine na tom derneku, dakle, i onda pokušava prikazati našu zemlju i nas sve skupa kao nekakve fašiste, meni je to grozno. Podriva li Milorad Pupovac demokratski sustav ove zemlje? Hajde da završimo s tom temom. Hoćete odgovoriti ili ne? Mislim da način na koji vodi svoje politike definitivno ne ide u korist političkog sustava Republike Hrvatske i mislim da to nije dobro niti za njega, niti za srpski narod u Hrvatskoj, niti za nas. Niste odgovorili na pitanje vješto izbjegavate da ste predsjednik Republike, biste li pokrenuli zabranu? Trenutno? Da. Ne, ne bi. Dobro. Ali sam rekao da predsjednik može pokrenuti. Da. I dalje smatram da može i dalje smatram da treba ako se steknu uvjeti. Kako to da Stjepan Mesić ima dobro mišljenje o vama? To vam na desnici sigurno ne odobrava. On je njima crvena krpa. On se vrlo pozitivno izrazio o vašoj kandidaturi. Rekao je da su neke vaše ideje dobre. One oko Ustavnog suda. Hvali vas kao kandidata, da ste ozbiljan kandidat. Jeste vi i osobno prijatelji ili kako? Ne, mi se ne poznamo. Ja nikad nisam glasovao za gospodina Mesića. Ali zahvaljujem, ako tako misli. Ipak je čovjek obnašao 2 puta mandat predsjednika Republike. Pa samim tim vjerojatno ima nekakve pretpostavke da može neke stvari vidjeti. I još jednu stvar da razjasnimo iz vaše biografije, to je ta 90. odnosno 89. 92. za koju kažete da ste bili u Americi, pa se sad javljaju svjedoci koji kažu ne, bio je ovdje 90. Krunislav Olujić. Ne znam jeste s njim bili prijatelj, poznanik ili što već. Znamo se, kako da ne. Ja sam predugo, moj život je javna knjiga. Ja sam u javnosti, ja više nisam ni javna osoba, ja sam javna površina. Kaže Krunislav Olujić, kaže ne, Škoro je 90. Zbrisao u Ameriku nakon što je ovdje počelo tutnjati. Ja ne znam, pretpostavljali gospodin Olujić i drugi ljudi da sam ja 89. godine otišao u Ameriku, onda su me zavezali za nogu od stola, pa sam tamo bio cijelo vrijeme zavezan za nogu od stola, nisam se nikuda mrdao. Ja sam se od 89. godine pa do danas jako puno mrdao svugdje, tako da jesam bio 90. godine u Hrvatskoj na nekoliko mjeseci, pa se ponovo vratio u Ameriku. 92. godine sam se vratio u ratni Osijek s malim djetetom i suprugom. Od onda sam ovdje. Uvijek pokušavam raditi stvari na način da slijedim taj svoj unutarnji instinkt, da budem pravičan, da radim stvari koje su dobre. I eto, do dana današnjega ja imam jedan kontinuitet u tim nekakvim svojim postupcima. Od toga da sam, ne znam, napisao tu pjesmu Ne dirajte mi ravnicu, da sam napisao Sude mi kad su mnogi otvarali hladne pjenušce pri uhićenju hrvatskih generala, do dana današnjega kada smatram da treba napraviti promjene u ovom našem sustavu i kada sam se uistinu javno izložio svim ovim objedima. I ovo što vi govorite u stvari samo vrh ledenog brijega u odnosu na ono što se meni sve skupa spočitava, ali niko mi ne spočitava činjenicu da su se političke elite odvojile i da jedna osoba, to je predsjednik nekakve pobjedničke stranke sa svojim političkim trabantima i trgovcima, zatvori se u 4 zida i određuje sve od ustavnog suca do portira. I to je rezultat činjenice
da smo mi sada po svim mogućim osnovama u jednoj situaciji koja malo izgleda kao bezizlazna. Samo da završimo tu 91. Jel vam na kraju žao što se niste s puškom u ruci borili? To vam javili su nam se neki gledatelji koji vas kao cijene i možda će, kažu, i glasovati za vas, ali im je važan odgovor na pitanje je li vam žao što se 91. niste borili s puškom u ruci? Za domovinu se može boriti na puno načina. Ako bi ta puška u mom ramenu završila prije rat i pomogla da se Hrvatska prije prizna u međunarodno priznatim granicama, onda definitivno je. Ja se ispričavam ako nisam nosio tu pušku. Međutim, ja sam u ramenu nosio tamburicu. Ja sam napisao pjesmu Ne dirajte mirovnicu i učinio sam sve što mogu da doprinesem tome da država kakvu danas imamo bude stvorena u uvjetima u kojima se onda stvarala. Hrvata je u svijetu negdje 8 milijuna, tako kažu. S druge strane, u obrani Republike Hrvatske s puškom u ramenu sudjelovalo je 400, 500 tisuća, neki 600 tisuća, neki 800 tisuća. To je opet 10% stanovništva. Tom analogijom, što je onda radila moja sestra? Što je radila žena? Što su radili svi ti ljudi koji su, ne znam, po crti bojišnice se kretali i radili u gospodarstvu i u privredi da bi svi skupa mogli održavati tu vojsku koju smo imali. Je li rat završio 1991. godine? Ili je završio 1995. godine? Ili je završio 1998. godine? Još traje rat, da. Pa dobro, mislim. Za mnoge još traje rat. Ali, pa u nekim glavama apsolutno da. Kako vi sami sebe doživljavate? S obzirom na ove istupe koji vidimo da su, da tako kažem, malo tvrđi, jeste li vi desničar? Planirate li uzimati glasove samo s tog desnog biračkog tijela ili kako stoji situacija s vama? Za sad su vas podržale stranke koje su nominalno desno. Meni su rekli ako se budem vrckavo smješkao i bio onaj Miroslav Škoro glazbenik da ću ja dobiti ove izbore. Dobro. A ako budem Miroslav Škoro profesor ex katedra da ću izgubiti to sve skupa. Ja u stvari mislim da ne mogu ni dobiti ni izgubiti. Ja sam već dobio. Ja razgovaram s vama na tu temu i to je za mene velika stvar i hvala vam na tome. Što se tiče toga, znači, ja sam malo zbunjen. Nisam ja klasični političar i meni možda treba malo pomoći i treba mi malo vremena. Kad kažete desno i lijevo, ja bih samo volio znati u kojem to smislu, ako dopustite. Znači, gdje je Papa Franjo? Je li Papa Franjo desno ili lijevo? Za mnoge je lijevo. Za mnoge je lijevo. A gdje je, ne znam, Stalin? Stalin je desno. Ja bih bio s Papa Franjom. Da. Dakle, ja sam jednostavan čovjek koji to gleda na način. Mene to pomalo zbunjuje. To zbunjuje generalno građane. I mogu ankete govoriti što god hoće. Možemo mi s ove strane ekrana govoriti što god hoćemo. Ali ja sam svaki tjedan... Ajmo reći da je desničar osoba koja zastupa neke konzervativne vrijednosti. Ja sam svaki tjedan sa puno ljudi. Sino sam bio u Kopačevu sa 4-5 tisuća ljudi. I ono što nas, obične ljude, zbunjuje je recimo ako naša aktualna predsjednica koja je desničarska ili desni centar, je li tako? Svojevremeno šalje Zoranu Milanoviću, premijeru koji je ljevičar, inicijativu i zahtjev da se što hitnije ratificira Istanbulska konvencija. Je li tako? Protiv koje desnice ima jako puno za reći. Ko je tu lud? Ja jednostavno ne želim biti dio desnice i ljevice. Ja bih volio biti s onima koji hoće raditi. Ja bih volio biti s onima koji žele napredak. Ali recimo, što bi vas napredak koštalo da kažete da ste desničar? Pa zbog toga što nisam desničar, nisam ni ljevičar. Ja smatram da je hrvatskom narodu... Jer svi kao se guraju u centar, ali s obzirom na ono što... Gledajte, mi možemo mene nazvati kako god hoćete. I ljude koji razmišljaju kao ja. Mislim, ne mora to biti stigma. Meni je to sasvim sve jedno. Mislim da se te podjele u stvari i koriste zbog toga da bi se dodatno polarizirao i podijelio narod. To je nepotrebno. Dakle, postoje ljudi koji mogu i ljudi koji ne mogu. Ljudi koji znaju i koji ne znaju. Vrijedni, lijeni, sposobni i nesposobni. Ne može biti, mi smo desničari sad na vlasti, pa će svi desničari biti u javnim poduzećima. To ne može biti, to ne smije biti. Sad su ljevičari, pa će biti ljevičari. Malo da se našalim, apropo te istambulske, vi niste za Istambulsku, ali kad ste mi bili zadnji put gost, poljubili smo se. Dakle, mi smo bili Istambulska prije Istambulske. Dva muškarca u toplom zagrljaju. Tako da, ne sjećam se tih detalja, ali ako je to stvarno tako bilo... Tako je bilo, da. Mi smo to sad stavili na Facebook, kažu joj, koje je ulizivanje Škori. Pa nije, kad se muškarci toplo zagrle, što, pa to je u nogometu ista stvar. Tako da. Pa dobro, da, ne sjećam se toga, ali evo, i prošao sam u međuvremenu tešku operaciju, pa mi nemojte zamjeriti. Neke stvari čovjek zaboravi. Jeste li zaboravili svoju imovinsku karticu? Kakva vam je? Kažu da ste vi jedan od najbogatijih predsjedničkih kandidata. A koji je drugi? Mislim da je Kolinda druga, a Milanović je treći.
Od ovih kao koji su konstantno? Da. Ja svoju imovinsku karticu ne znam naizust baš najbolje. Nisam nikada radio due diligence svega što sam stvorio. Stvorio sam poprilično dosta toga, s obzirom da nisam krenuo niti iz plusa, niti od nule, nego iz nekakvog minusa. Ali sve što sam stvorio, stvorio sam svojim radom, radom svoje obitelji, ljudi s kojima sam obavljao svoje poslove. Imao sam tu sreću i blagoslov da sam napisao te neke pjesme koje su se, eto, primile, kako se to veli, postale su vrlo popularne i imao sam sreću da sam od samog početka reagirao drugačije na činjenicu da je neko htio raspolagati mojom imovinom. Moje pjesme su moja imovina, one su nematerijalno vlasništvo i imaju ono bitnu komponentu materijalne imovine, a to je da su nasljedive. Kada su mi rekli da bi mi dali nekakav postotak 6, 7, 8% za korištenje mojih pjesama, meni to nije bilo jasno. Ja sam rekao kako je moguće da vi meni date za korištenje moga tako malo. Evo vama 20%, a meni neka ostane 80%. Što hoću reći? Ja sam se počeo vrlo rano interesirati za to i zahvaljujući tome sam uspio steći određeni kapital koji sam onda, ajde recimo to tako, diverzificirao na različite područje. Možete li reći ukratko kako je vaša imovinska kartica? Što imate sve? Mogu. Moja supruga i ja imamo obiteljsku kuću u Zagrebu. Imamo vlasničke udjele u jednom poduzeću u kojem ona ima 50%, ja 50%. To je poduzeće koje se bavi diskografijom i proizvodnjom vina. Ja imam još 50% udjela u jednoj tvrtki koja se bavi nekretninama. Imam 5% udjela u firmi koja se bavi softverom. Imam još nešto sitnih dionica u HT-u i Monperinu. Imam vinograd u Požeštini, odnosno u Kutjevačkom kraju, u Mitrovcu. Berba mi je utorak, pa eto, ako imate vremena, možete malo doći. Da, crno ili bijelo? Bijelo. Nema kod mene crno. Da, znam. Inače, u Slavoniji preferiraju bijelo. Da, ništa crno. Uglavnom, što još? Imam pola jedne zgrade u Tribunju. S obzirom na poslove ovih nekih vaših poduzeća koje imate, ako postanete predsjednik Republike, hoćete li i dalje poslovati s državom? Bi li to bio sukob interesa? Ja u svojim poslovima ne poslujem tako često s državom. Dakle, ali poznate? Pa ako neka lokalna samouprava ili tako grad naruči moj koncert, ja to napravim. Ako neko kupi moje vino, apsolutno da. Ako nekome treba moja pjesma, isto tako. Dakle, u onom dijelu i ova informatička tvrtka koju imate... Da, ali ja sam tamo samo suvlasnik. Dakle, ja nisam u onom egzekutivnom dijelu. Dakle, upravljanje od vlasništva valja uvijek odijeliti. O tome je pričao Max Weber. Dobro, ako postanete predsjednik Republike, hoćete... Onda ću licemirno, kao i svi drugi političari, temeljem zakona, to prebaciti na nekakvo odvjetničko društvo, pa kad onda izađem iz politike, onda ću to vratiti sebi. Nije šija, nego vrat. To je taj licemirni dio koji bi ja volio promijeniti. To je glupo, mislim. Onda ga promijenite. Nemojte onda prebacivati. Pa dajte mi priliku pa ću ga promijeniti. Nemojte ga prenositi na roditelje, bože roditelje, djecu i blisku rodbinu. Nema potrebe. Ispričavam se ako nisam baš sve pobrojao taksativno. Imam dva grobna mjesta. Jedno u Višnjecu, da. Jedno u Zagrebu. Vratimo se na one teme koje smo dotaknuli ovdje malo prije. Milanović, u stvari ovdje sam jednom i rekao Kolinda radi političke korektnosti i rodne korektnosti, Kolinda Grabar-Kitarović, da mi ne zamjere. Inače se nadam da će doći ovdje u emisiju. Zoran Milanović je prošli tjedan ovdje izjavio da bi što se tiče poslova koje radi kao predsjednik Republike, ne bi bio u situaciji da mu se Vučić prešetava u Hrvatskoj. Da vi postanete predsjednik Republike, bi li Vučić mogao doći u službeni posjet Hrvatskoj? Republika Hrvatska je okružena zemljama kojima je. Jedna od tih zemalja je Srbija. Mi neprestano u političkoj sferi imamo dvije fiksacije. Jedno je taj odnos sa Srbijom i Srbima, a drugo je naravno taj drugi svjetski rat koji nikako da završi. Mi se nikad recimo ne vraćamo na krunu Svetog Stjepana. Nas ne zanima šta je bilo 1573. Takvi smo. To je fiksacija i to je onaj jedan prostor u kojemu i mediji to na neki način truju. Ne odgovaram šire da ne bi odgovorio, nego stvaram, ajde recimo to tako, atmosferu. Što se tiče toga, dakle, apsolutno sam za to da imamo korektne odnose sa svim svojim susjedima, pa naravno i sa Republikom Srbijom. Međutim, mislim da postoje neke nužne pretpostavke. To je kao kad imaš susjeda, bilo kojeg, lijevog, desnog, preko puta, dok se ne riješe odnosi,
taj naš nekakav, taj naš put zajednički opterećen tim neriješenim odnosima. Ja mislim da bi bilo dobro riješiti tu granicu. Konačno. Postoji odluka Badinterove komisije koja je izmjerila sve, svaku litru vode, svaku grudu zemlje i mi smo svi skupa kao države potpisali da nemamo pretenzija prema onom svom susjedu. I to bi trebalo biti konačno završeno. 30 godina nakon svega toga što se dogodilo. Druga stvar koju bi trebalo napraviti po meni, dogodila se agresija. To je evidentirano. Bilo bi elementarno vidjeti treba li i pod kojim uvjetima i koliko platiti Hrvatskoj ratnu štetu. Ali ono što je po meni najvažnije, dakle, moramo riješiti pitanje nestalih. Dok ne riješimo pitanje nestalih, dok se ne pokaže dobra namjera s druge strane, kud ćemo mi dalje? Kako ćemo mi to objasniti tim majkama koje čekaju? Vučić ne bi trebao dolaziti u Hrvatsku. Da ste vi predsjednik. Ja mislim da bi trebao doći sa paketom rješenja za sve ovo skupa, uključujući i odštetu onima koji su bili u srpskim koncentracijskim logorima. Što je lege artis, što je dokazano. Zašto su oni uopće bili u tim koncentracijskim logorima u Srbiji? Šta je Srbija imala s ratom na teritoriju Republike Hrvatske? Predstavnici Hrvata u Srbiji će vam reći da ti odnosi između Hrvatske i Srbije moraju postojati i da je njima... I ja kažem da moraju postojati. Da je nakon posjeta Vučića ovdje u Hrvatskoj, koji je bio takav kakav je, naopak, ali da su se njima ipak neke, što se tiče rješavanja materijalnih prava, dobre stvari dogodile tamo. Dakle, oni su za to životno zainteresirani. Ja govorim o istu stvar. Znači, ti Hrvati naši u Srbiji, u Vojvodini, i ja i vi i svi mi skupa govorimo istu stvar. Samo nužno je da se razriješe ta pitanja 30 godina, odnosno koliko, 28 godina nakon svega. Pa ne možemo mi hladno gledati kako se događaju stvari koje se događaju da naše majke, očevi, roditelji, djeca i supružnici idu spavati još uvijek s neizvjesnošću što je s njihovima. 1800 i nešto ljudi mi još uvijek tražimo. To je važna stvar koja se mora dogoditi da bi ti odnosi bili normalni. Dajmo mrtvima da počivaju u miru. Jedno svjetonazorsko pitanje. Ako postanete predsjednik Republike, hoćete li se zauzimati, a nije još donesen novi zakon o pobačaju, za zabranu pobačaja? Ja sam protiv pobačaja. Smatram da pobačaj nije kontracepcijsko sredstvo. Smatram da treba raditi više na edukaciji posebice mladih kad je u pitanju pobačaj. I nisam zato da se i time licitira na način kao što se licitira, pogotovo kada se govori o tim zabranama. Zabrana je zadnja instanca o kojoj moramo govoriti. Do zabrane ima još jako puno. Do zabrane ima još jako puno razgovora koje moramo obaviti, a zabranu, ako je treba ozakoniti, treba donijeti Hrvatski sabor. Jeste li vi za zabranu pobačaja? Ja sam protiv pobačaja, apsolutno. A jeste li licemjer, neki će vas pitati, ako kažete da do zabrane treba još dosta dugo proći, ako kažete da to donosi, tu odluku donosi sabor, a u isto vrijeme se zauzimate za život, u isto vrijeme tvrdite, pretpostavljam, čitao sam vaše intervjue, da je to već čovjek, odnosno ljudsko biće koje se nalazi u utrobi žene, a ne zauzimate se za zabranu. Zbog toga što postoje situacije u kojima je to nužan medicinski zahvat. Prema tome, te sitne priče o nekim krupnim stvarima, to je licemjerno. Znači, kad ne znamo šta ćemo, idemo za dom spremni, partizani, ustaše, abortus, eutanazija, zabrana. Nije to isto. Ja vas ovdje namjerno nisam pitao niti o kakvim četnicima, ustašama, partizanima. To su sve vrlo osjetljive stvari koje dijele hrvatski narod. Ja sam uistinu protiv tih podjela. Mislim da trebamo raditi na zajedništvu. Mislim da bi i ovakove emisije i svi razgovori trebali tražiti minimum konsenzusa. Ja sam po vokaciji inženjer. I nama se ponekad dogodi da moramo zbrajati i oduzimati razlomke. To je nemoguće ukoliko se ne svedu na zajednički nazivnik. Ne možete zbrojiti jednu trećinu, jednu polovinu, ako ih ne svedete na šestine. Mogu li iz ovoga iščitati, pa da završimo tu temu, da niste za zakonsku zabranu pobačaja? Možete iščitati da sam uvijek bio i ostaću za razgovor i da na kraju pobjedi razum i ono što je na dobrobit hrvatskom čovjeku. Kolega Ivica Prtenjača napravio je jedan kratki komentar na vaše Kant autorstvo, da tako kažem. Dvije minute i pol i za sam kraj emisije vraćamo se da prokomentirate vi ono što je on rekao. Naš današnji gost ima barem nekoliko profesionalnih uloga. Između ostalog je i profesor ekonomskih znanosti, ali to je i Damir Škaro, pa to ne računamo. No ono što ga je svojevremeno učinilo poznatim, izdiglo iznad nas ostalih, riješilo njegovu egzistenciju i na kraju bilo presudno da se kandidira za predsjednika Republike Hrvatske, jest njegov
skladateljsko-izvođački nerv. Miroslav Škoro autor je nekih vrlo popularnih pjesama. Većina njegovih stihova je o ljubavi ili o smrti, kao i svih stihova na kraju krajeva. To su teme. Zna to i naš gost, pa Milo moje spada u ljubavnu liriku. No koliko prostodušna i klimava ta pjesma bila, ona ne zaslužuje prezir. Podsmjeh možda. I to samo ako smo slušali Đorđa Balaševića i Zvonka Bogdana. Tek tada se možemo podsmijehnuti. Na kraju krajeva, Đorđe Balašević je kralj u tom žanru. Slažete li se sa mnom, gospodine Škoro? No, vratimo se Milom mom. Milo moje je, kao što rekoh, ljubavna pjesma. Trebalo bi je malo popraviti jer ona je bazično smiješna, ali ne znaš kako. Evo, da sam ja bio malo ambiciozniji, ja kao pjesnik, mogao sam ponuditi kolegijalnu pomoć kolegi Škori. Međutim, nisam to učinio jer s Milo moje ja ne znam što bih. Najbolje ništa. Ali zato imam dobru, čini mi se, ideju oko glasovite pjesme Garavuša. U njoj je, štovani kolega Škoro, onaj zloguhi stih, stih pun prijetnje, bit ćeš moja ili ničija. E, ja vam predlažem da ne samo za potrebe kampanje i ne samo privremeno, nego trajno promijenite te stihove. Vidjet ćete, razlog je i više nego dobar. Dakle, umjesto bit ćeš moja ili ničija, vi lijepo pjevajte bit ćeš moja cura najbolja, ili bit ćeš stvarno moja najbolja, ili bit ćeš moja najbolja. Tako ćete maknuti tu prijetnju, a i dalje ćete ostati Lola koji dijeli komplimente. Da pojednostavim, od prijetnje do pomirbe dijeli vas samo promjena dviju riječi. Nemojte reći da se ne isplati. Za svaku kampanju najvažnija je pozitiva i pomirba. Baš to vam nedostaje. Pustite vi ustavne promjene i te priče. Na kraju se svi predsjednici pretvore u hranitelje i čuvare Jelenova na Pantovčaku, gore u šumi. Pustite to, ali doći će i taj dan, znate, kad će vašem djetetu netko zapjevati pod prozorom. Bićeš moja, cura najbolja. Pa zar ne bi to bilo ljepše nego bićeš moja ili ničija? Evo nas, na kraju emisije, to je u stvari neka metafora pomirbe u ovoj kampanji. A znate ko mi pada na pamet? Andrija Hebrang, koji je u jednoj od predsjedničkih kampanja potpuno odustao od svoje uloge onoga koji proziva sve i svakoga i pokušavao je se učiniti simpatičnim i ovaj, raditi na tome da nekako ljude povezuje. Nije dobro prošao, ali dobro, bilo je jačih tada u tom trenutku. Ne razumijem li ovo sad pitanje? Ja moram... Pitanje, dakle pomirba. A, pomirba. Da. Pa dobro, pa naravno, u osnovi, znači, svjetonazorski, ja sam rođen kao Hrvat, kršćanin, i u osnovi mog odgoja koji sam stekao od osnovne škole u Višnjecu preko tih jezuita koji su me odgajali do danas je upravo ta ljubav prema bližnjem svome. Dakle, ljubi bližnjeg svoga kao što ljubiš samoga sebe. Pritom je bitno da i samog sebe nešto malo voliš. Meni se dopao ovaj prilog. Zahvaljujem kolegi na njegovoj interpretaciji tih mojih stihova. Žao mi je samo što nije prepoznao da je stih Milo moje, Milo mame svoje ipak iz narodne pjesme. Pa ako ima nešto prigovoriti, onda bi trebao vjerojatno otići u Komletince ili tamo negdje u Vinkovački kraj i prigovoriti da ljudima koji su to ispjevali. A ja nemam nakanu, želju i volju dopasti se svakome. Čovjek koji se želi dopasti svakome, na kraju se ne dopadne nikome. I neću odustati od te svoje želje i intencije da napravimo određene promjene i mislim da je narod po prvi puta nakon dugo vremena sazrio i da je spreman na te promjene, jer ove političke elite koje nas vode, a ne vode nas nikamo, 20 godina u stvari čine sve ono da bi sebi ugodili. Odnarodili su se ne samo od naroda koji bašteni ovu državu i koji je vlasnik ove države, nego i od svog članstva. I mislim da su ustavne promjene nužne. Naš izborni zakon je takav kakav je. Moramo ga promijeniti. Ovo kako je sada postavljeno pogoduje samo nekim. Ako postanete predsjednik pa ne uspijete ono što ste naumili, a to je referendum, rješavanje stvari putem referenduma, hoćete li se povući s Pantovčaka ili gdje biste već stolovali? Sasvim je svejedno gdje se stoluje, može i kod mene doma. Procedura je vrlo jednostavna. Dakle, mogu uputiti inicijativu Hrvatskom saboru za promjenu Ustava, mogu uputiti... Da. Ako ne uspijete. Da. Znači, ako ne uspijem, ići ću na raspisivanje referenduma. Uh-huh. I ako narod bude... se ne složi, da. Ne, narod će se složiti, tu nema greške, ali ako ponovo se dogodi ovo izvrgavanje ruglu narodne volje, a onda mi neće preostati ništa drugo nego dati ostavku na mjesto predsjednika Republike. Pa možda ono što ste rekli na samom početku, stvarno otići pomesti, onda neće više biti uzaludan trud svirači nego laku nos svirači.
Ovdje ste rekli da ste odrasli pod maksimum ljubi bližnjeg svoga. Nedavno je u rodnom mjestu Milorada Pupovca, kojeg smo ovdje spominjali, osvano grafit Ubi Srbina. Možemo li završiti emisiju s tom kršćanskom Ljubi Srbina? Apsolutno. Ja sam čak i vjenčani kum čovjeku pravoslavne vjere, odnosno Srbinu. Ja smatram da mi trebamo živjeti u državi u kojoj ne postoji brojanje krvnih zrnaca. Mi smo svi hrvatski državljani i moramo raditi na tome da onome najmanjem među nama bude jako dobro, jer mi imamo pravo onoliko koliko ima taj najmanji među nama. Demokracija je vladavina prava, jednakost, vladavina većine, ali nema diskriminacije i nema privilegiranih. Nažalost, do sukoba dolazi ponajviše zbog toga što su neki privilegirani, a mislim da to nije dobro ni za njih ni za nas. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas, za tjedan dana, na istom mjestu u isto vrijeme. Doviđenja.